I evo nas u 13. danu serijala Razumijevanje Bitcoina. Danas odgovaramo na pitanje zašto Bitcoinovci kažu nisu tvoji ključevi, nije tvoj novac. Jeste li se ikada zapitali kako Bitcoin osigurava da samo vi možete pristupiti svojim sredstvima, čak i bez banke? Odgovor leži u kriptografiji s javnim i privatnim ključem. To je temelj sigurnosti Bitcoina i samostalnog čuvanja. No kako funkcioniraju javni i privatni ključevi? Kada stvorite Bitcoin digitalni novčanik, on generira privatni ključ. To je jedan dugi nasumični broj koji djeluje kao vaš glavni ključ. Iz ovog privatnog ključa stvara se javni ključ pomoću kriptografske matematike. Vaš privatni ključ dokazuje vlasništvo i omogućuje vam slanje Bitcoina, dok vaš javni ključ je ono što drugi koriste da vama pošalju Bitcoin. Zamislite to kao email sandučić. Ova dva ključa rade zajedno na način sličan emailu. Vaš javni ključ je poput vaše email adrese. Svatko vam može poslati email poštu, u ovom slučaju Bitcoin, dok vaš privatni ključ je poput šifre vašeg email sandučića. Samo ga vi možete otključati i pristupiti onome što je unutra. A što je rezervna fraza ili rezervni ključ? Na engleskom je to seed phrase. Budući da je privatni ključ ili glavni ključ dugi, složeni niz brojeva i slova, digitalni Bitcoin novčanici generiraju tu rezervnu frazu ili rezervni ključ. To je verzija privatnog ključa koja je čitljiva za nas ljude u obliku 12 ili 24 nasumične riječi na engleskom, kao na primjer house, dog, car, day. Ta rezervna fraza ili rezervni ključ se u stvari ponaša kao naš glavni ključ za korištenje, jer privatni ključ je prekompliciran za ga memorirati. Vaša rezervna fraza ili rezervni ključ omogućuje vam vraćanje Bitcoina ako se vaš digitalni novčanik izgubi. Vi sa vašom rezervnom frazom uvijek možete pristupiti svojem digitalnom novčaniku, kao što se možete ulogirati u svoj email sandučić sa bilo kojeg uređaja u slučaju da vam se pokvari vaše računalo ili izgubite mobitel. Ona je jednako moćna kao vaš privatni ključ. Čuvajte je po svaku cijenu. Ako netko dođe do vaše rezervne fraze, može uzeti vaš Bitcoin isto kao ako nekome date svoj PIN i karticu od banke. Zato nikada ne dijelite svoj rezervni ključ, niti ga fotografirate sa mobitelom da ga držite u galeriji. Nikako. Zašto je ovo sve toliko važno? Ovaj sustav znači da vam ne treba banka da drži vaš novac. Možete ga sami čuvati, ali s time dolazi i odgovornost. Tu dolazi izreka nisu tvoji ključevi, nije tvoj novac. Jer ako ne kontrolirate svoj privatni ključ ili rezervnu frazu, ne posjedujete doista svoj Bitcoin. Samo vjerujete nekom drugom da ga čuva za vas. Većina ljudi koji ostavljaju svoj Bitcoin na burzi ili mjenjačnici ne shvaćaju rizik koji preuzimaju. Jer ako burza bankrotira, a mjenjačnica bude hakirana ili odluči zamrznuti isplate, vaš Bitcoin može biti zauvijek izgubljen. Zato je samostalno čuvanje važno. Ako kontrolirate svoj privatni ključ ili rezervnu frazu, kontrolirate svoj Bitcoin. Nijedna banka, vlada ili treća strana ne može vam ga uzeti. Tvoji ključevi, tvoj novac. Njihovi ključevi, njihov novac. Sutra ćemo pokriti javne adrese, javnu stranu vašeg novčanika i kako one štite vašu privatnost.